Poštovani slušatelji, pratite program Radio Postaje Mire Međugorje, Dobrodošli u današnje izdanje još jednih međugorskih minuta. Sve nam je bliži još jedan večernji zvon, ali ove će se godine ovaj večerni zvon održati ni manje ni više nego u Zagrebu i to u maloj dvorani, koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Više o svemu kazat će nam voditelj Tamburaškog orkestra Mizerikordija, diplomirani muzikolog, profesor gospodin Davor Markota. Hvala nisu si Marije, dobrodošli u program našega radija. Navijek pozdrav svim slušateljima Radio Mira. Idemo ipak nekako krenuti gospodine Markota redom. Tko, kada i zašto osniva ovaj Tamburaški orkestar Mizerikordija i što je to večernji zvon? Pa ovako, evo, krenut ćemo od početka što ste rekli. Dakle, Tamburaški orkestar Misericordia, Šurmanci, uh, osnovan je u Ožujku 2012. godine na inicijativu uh, župnika Framarinka Šakote. Uh, šurmanci pripadaju župi Međugorje, jel? Mm -hmm to je baš bilo poslije netom poslije onoga nezapamćenoga jeli nevremena snježnoga kojega da. još uvijek svi pamtimo u hercegovini i baš kad se snijeg topio mi smo krenuli nekad i vježba to je bio ožujak skoro već proljeće uskoro se je, ovaj, upornost isplatila počeli smo a, vrlo brzo i muzicirati tako da smo a, krenuli najprije u župi svirati na svim ovim događajima pa i u liturgiji dakle na misama smo svirali naravno prilagodili smo program tambure svemu tome zatim smo ovaj, krenuli osvajati i druga područja glazbe kako smo rasli u tehnici uh -huh. tako smo krenuli osvajati i druge žanrove i ovaj mogu reći da smo pomalo dodirnuli skoro u sva moguća područja osim, evo, još nam je džez ostao neistražen. Nije rečeno da neće i on doći na red. Pa naravno. Znate, kad naučite hodati ovaj prvi korac, mm. pa onda nekad počnete biciklo voziti, tako. Mm. A, gospodine Markota, a, od samog početka ste vi u ovom Tamburaškom orkestru, vodite ih. A, koliko je zapravo članova, s koliko ste krenuli, koliko ih brojite danas? Koliko i koji su zapravo instrumenti u ovom orkestru? Dakle, ja sam došao ovamo na poziv župnika Fra Marinka. ja sam prije toga vodio sličan orkestar na širokom brijegu, osnovao mm -hmm. i vodio jer sam tamo radio u srednjoj glazbenoj školi mm -hmm. i tamo sam a, taj orkestar pokrenuo, Bogu hvala, taj orkestar i dan danas funkcionira, ja sam tada radio u školi, no pošto ja živim ovamo u Čapini, meni je široki bio daleko i dosta putovati, pa sam ja ovaj, kad tad je morao ovamo preći i ova ponuda župnika, mi je ovaj, tada dobro došla i ja sam krenuo raditi sa šurmančanima. Bilo ih je u početku oko 30. Aha. Da, i onda smo, jeli nabavili instrumente, krenuli vježbati i naravno došlo je do selekcije, ovaj... Tu smo odmah odredili neke kriterije koji smo se pridržavali i, ovaj, bože moje, evo izgleda uspjeli smo. Bogu hvala, li Ovaj... Sada imamo 15 članova, dakle imamo kompletan tamburaški orkestar koji zadovoljava jel, sva moguća pravila. S tim smo se ovaj, dokazali, išli smo na festival Hrvatskog tamburaškog saveza u Osije koji je već dvije godine za redom, prvi put smo bili revijalno nastupali ove godine i u natje, natjecateljskom dijelu, tako da smo u svojoj kategoriji, evo, ove godine osvojili i, i broncu, što nije ako zanemarivo, tu bude više od 700 tamburaša iz cijele Hrvatske, mi smo jedini iz BiH, i ovaj, dakle, imamo kompletan, kompletan tamburaški sastav, ja mogu pobrojati, dakle, od Berde, dakle, do, dva čela, dva treća brača, dva druga, dva prva, Bugarija, Bisernica, 1, dva, 3 dakle kompletan jedan sastav. Uh -huh. To su sve mladi iz, iz Župe? Sve su mladi uh, iz Šurmanaca, uh -huh. uglavnom imamo jednoga dečka iz Dretilja, jednoga iz Čapine. Uh -huh. Dakle većina je iz Šurmanaca i dvoje i ovdje iz Međugorje. Uh -huh. Odlično. A, kako ste zapravo krenuli i osmislili uh, ovaj večerni zvon i što je zapravo to? da se evo ove godine, odnosno sljedećega tjedna, s tim večernim zvonom nastupa u Zagrebu? Da, večerni zvon je jedan ciklus koncerata. Evo, isto tako mogu reći da sam ga pokrenuo dok smo bili na širokom brijegu. Htjeli smo na neki način, dok sam predao u srednjoj školi, jedan ansambl stvoriti, dakle, koji, koji će pratiti soliste, koji će pratiti džake glazbenih škola koji se posebno ističu i ovaj, tada sam napravio orkestar i onda smo uz orkestar kao soliste ubacivali najprije instrumentalne, to su bile brojne flaute, violine, dakle učenici koji su se posebno isticali, uh -huh. koji su imali šta osvirati pa bi svirali uz orkestar. I tako je to nekako krenulo, Večernji zvon je u biti naziv jedne ruske prelijepe uh, pjesme uh -huh. starogradske, i ovaj ako je više malo romantičan naziv, to je biti naš, naš proizvod. Kada biste zaguglali, ovaj našli biste najprije tu pjesmu, malo i, i o pjesmi, ovaj dosta lijepih stvari. Ja. Kako je došlo do ovoga, gospodine Markoce, da putujete sa večernim zvonom u, u Zagrebu Lisinski? Pa evo Lisinski je nekako kaže, neko je rekao, evo, do Guraša i do Lisinskog, kao, ovaj, pazite, kod nas je to, što se tiče koncertne djelatnosti, vrh neki, mm -hmm. je koncertna dvorana Lisinskog, e, bili smo svugdje, zaista smo nastupali svugdje, evo ja ću reći najprije po svim hercegovačkim gradovima, po svim našim dvoranama od Mostara, Kosače, po svim gradovima, pa ljeti se spustimo u Dalmaciju, što je isto jako lijepo, po tim gradovima stvarili smo zaista nezaboravne koncerte, sve od Graca, Dubrovnika, do, do Trogira recimo, tamo su bili zaista fantastični koncerti, to na trgovima, što je, što je ovako jedan poseban čar ljetnih tih koncerata na trgu ovih dalmatinskih gradova, koji su biti sami po sebi jedna pozornica mi malo prilagodimo repertoar i o, zaista to bude lijepo. Evo, dođeš moj do Lisinskog. <laughs> <laughs> Neko reče. Kada putujete za Zagreb, Pretpostavljam da su sada probe intenzivnije nego je to inače, da sve to bude odlično u 20 sati u toj maloj dvarani. Jeste, evo, u srijedu, u srijedu puti je većina, neki će krenuti dan ranije. Aha dolazimo gore oko podne, pa ćemo malo se smjestiti, odmoriti već mm -hmm. poslje podne krećemo sa probama uh, u dvorani, tonske i ostalo koncert je u 8 mm -hmm. Poslije koncerta je neki malo domijenak naravno sutra ćemo odmoriti imamo već dogovorene neke gore sa medijima, čini mi se na dobro jutro Hrvatska ćemo mm -hmm. biti i, ovaj, i na večer sviramo misu, sutra dan na večer sviramo misu u Dubravi u našem Franjivačkom samostanu misu i poslije mise imamo jedna, a, jednu predstavljanje, odnosno promociju knjige našega Fran Antonija Šakote mm -hmm. gdje ćemo sudjelovati isto sa par glazbenih točaka sve to u našem samostanu mm -hmm. da, predstavljanje knjige Sveta zemlja da. 21. koncert 22. predstavljanje knjige a, odlično, vi u rukama također imate jedan nosač zvuka jeste je li to prvi jenac Tamburaškog orkestra? jeste Aha. to je prvijena stambuškog orkestra koji također nosi naziv večernji zvon mm -hmm. evo nakon šest godina postojanja malo smo podvukli crtu i snimili neke stvari jer uvijek imamo zaista kad poslije tih koncerata ljudi kažu zaista ono bude oduševljenje ima li ima li kakav nosar zvuka i pojavila se potreba jednostavno i onda smo na njega stavili nekoliko tih naših stvari i, i ovaj mogu reći Zaista smo ponosni na ovaj uradak. Evo, izdavač nam je Croatia Rekord iz Zagreba. Oni su pokazali zanimanje i ovaj, veliki je interes. Evo, trenutno kreće promocija. prvo kod vas, naravno, jer smo ovdje sa vašom kućom jako bliski, a ovdje smo i snimali dio, dio CD-a, vokalni dio, dok se instrumentalni dio radio u, u Slavoniji, u Strizivojni, u Rokoko studiju sa pod budnim okom i paskom mojih prijatelja, Tamburaša, Vrhunski, uh, producenta Tihomira Ivanetića. Mogu još spomenuti, evo, neki su me dan zvali da ovaj, će biti ove godine izgleda i dakle, nominacija za Porin. Aha. I, I zvali su me sad zbog tih kategorija, mi spadamo u kategoriju tamburaške glazbe, pa evo, Bogu hvala, mogu se, možemo se s tim pohvaliti dakle ući ćete da, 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 tako da. Znači? odlično da. odlično kada bi trebalo to biti odnosno kada će se da. eventualno znati pobjednici pa to je ove zime sad kad se, kad se dešava točno ne znam trenutno hrvatska diskografska udruga koja tu diskografsku nagradu je ovaj oni on to sad nekad zimi rade evo, Nisam baš Aha, precizno okay. upućen Ali na zimu to bude ovako ja. e, Dakle nosaš zvuka prvijenac Stamburaškog orkestra Šurmanci u rukama Još vruć Dio sniman ovdje kod nas Udjelje. u studiju 3 e, Koliko skladbi se nalazi na CD-u? E, tko je sve sudjelovao Od ovih e, solista Na CDU se nalazi 13 skladbi Udjelje. Uh, od solista su sudjelovali evo, u prvom redu Monija Jara, koja najviše s nama nastupa, naš mecosopran, uh -huh. Darija Ramljak i Karlo Milićević, naravno. Uh, zatim uh, treba izdvojiti Anđela Ljubić, Bukovac i Dražen Šego. Uh -huh. Naravno, treba spomenuti uh, ansambl, vokalni ansambl Leticija, naravno i klapu Signu kojima se moramo zahvaliti za prateće glasove. Sve su to naši prijatelji koji su doprinijeli za izlazak ovakvog nosača zvuka. Um, koje su tematike pjesme zastupljene na ovom CD-u? E, tu smo mi malo posebni, dakle, Aha. Večernji zvon je uh, sam posebno poseban zbog uh, tog žanrovskog dijela. Naime, ja sam, evo, to je moja uža struka, ja sam muzikolog po pa struci, Aha i namjerno sam nisam pravio izričito duhovni cd niti izričito zabavni niti izračito umjetnički nego sam upravo radio ono što radimo i na koncertima prva trećina CD-a je duhovnog karaktera zatim smo krenuli sa nekim skladbama koje su ovako više stranog repertoara koji je ovako jedan prokazani gdje mi možemo pokazati mišiće u sviranju i tako jel pa tako da i završili smo sa, sa zabavnim dijelom što uvijek na, čini te naše koncerte zanimljivima. Znate, mm -hmm. to učini tih sati pol vremena vrlo zanimljivima i, ovaj, i po reakcijama publike smo vidjeli da je to jedna jako dobra forma. Nećemo mi sad reći da smo mi izmislili tu da, formu, ali da. Ali ovaj pokazalo se u praksi jako dobro i evo to smo prenijeli upravo i na CD. Stoga znaju nas često pitati baš upravo to pitanje, koji je to žanr? Da. <laughs> vaš. Da, naš. A ja, e, gdje se CD može pronaći? Jel se već može negdje kupiti? CD se može kupiti ovdje u župnom uredu, samo u župnom uredu Međugorje i prihod od cda ide kompletan prihod ide za financiranje ovih sekcija glazbenih sekcija u međugorju ovaj, koji se na taj način ovaj, podupiru ja. uh -huh. vjerojatno za kupnju instrumentata koji da. su strašno skupida. A, hoće li ovako nešto kao što se nalazi na CDU biti zapravo i u Zagrebu 21. u 20 sati, dakle, malo duhovnog, malo tog svjetovnog, a sve nekako u tamburici. Što možemo očekivati na ovom koncertu? Tko će sve nastupati? Upravo tako. Uh, gore smo ovaj, također koncert nazvali Večernji zvon, mm -hmm. ali smo dodali i a, jedan podnaslog e, koji glasi koncert zahvale. Naime, e, osim znači nas, Tamburaškog orkestra, koji je nositelj većine koncerta, e, s nama idu klapa Mir, Međugorje, ženska klapa Mir, koja će isto izvoditi samostalno nešto, zatim muška klapa Concordia, koji će isto tako izvoditi nešto s nama, nešto samostalno e, i oni su se već dokazali da mogu, jeli, mm -hmm. stasali su i oni već svojim radom mogu nastupiti na tako važnim događajima i ovaj, još bi, još bi naveo, naveo o, žensku pjevačku skupinu o, Hrvatsko kulturumečničkog društva Didak iz Gradnića, jer ćemo se u jednom dijelu koncerta osvrnuti na na našega Afradidaka Buntića i na njegovu zaslugu, to što je on napravio 500 godina u Hercegovini, moramo se osvrnuti na tu našu povijesnu priču. Jedan dio, dakle, koncerta bit će posvećen njemu, a upravo te cure idu s nama da bi opjevali ova, jednu pjesmu posvećenu njemu. E, Fradidače nije bilo uzalu. Nije bilo baš tako. Dakle, želite li još, gospodine Marko, nešto za kraj poručiti? Evo, pozvati naše slušatelje sljedeću srijedu za tjedan dana, nešto malo manje, doći u Zagrebu, malu dvoranu, biti dio ovog uistinu prekrasnog događaja naravno želim pozvati sve prijatelje sve, sve ljude dobre volje da dođu da poslušaju zaista e, mislim da će se onaj ljudima svidjeti ta glazba e, želim skrenuti pozornost da su e, ulaznice slobodne dakle samo ih treba preuzeti ranije na, na blagajni lisinskog i je, jer je ograničen broj a vidimo da je zainteresirana zaista velika zato pozivam ljude da čim prije je preuzmu ulaznice i ovaj samo bi se htio na kraju zahvaliti svim ovim ljudima koji sudjeluju dakle u ovim prvom redu župniku našemu, koji sve to podupire i svim tim ljudima koji se ovako znate ovo je velika je muka i trud i <laughs> za ovakve stvari doći ovako nešto dakle da mi svojim svojim snagama Dakle, sve su to naši odavde, dečki cure na kojima se radilo, evo, jedno, pet, šest godina i sad ubirujemo upravo plodove. To su plodovi Međugorja, to su plodovi rada, truda, strpljenja. Svima njima želim zahvaliti curama koje pjevaju iz klapa, curama solistima, nećemo nikoga posebno izvajati i naravno mojim tamburašima i šurmanaca. Mm -hmm. I vama na čeličnim živcima. <laughs> <laughs> pa na svemu, na svemu. Um... Gospodine ta za kraj, um, uh, osjećaj, uh, trema, vas, um, djece, je li Balj... prisutno već sad? Boli, to je uvijek prisutno. Aha. To je uvijek prisutno, ma gdje je ovaj, nastupali svaki je nastup jednako važan. Uh -huh. Trema je pozitivna stvar, ja to gledam tako. A, ova moja ekipa, ja ću reći ovako, dosta su malo i očeličili, znate, da. nastupaju jako puno. Evo spomenuo bi neku večer, smo imali prekrasan koncert ovdje, isto zahvale za našeg nadbiskupa Hozera, koji je zaista bio ovaj, jedan događaj, ne znam, toliko djece, toliko lijepe glazbe, toliko ushićenja na jednom mjestu. To je jedna jako dobra energija koja se širi i ovaj, Međugor je poznato po tome. Nama je drago da, mi, da smo mi neko oruđe koje širimo tu energiju po svijetu i gdje god dođemo. Ja. Hvala vam na tome, hvala vama, hvala djeci i želimo vam naravno obilje Božjega, blagoslova i svakog dobra sljedeću srijedu u Lisinskom. Hvala vama također, pozdrav slušateljima Radio Mir Međugorje, hvala radiju što nam je pomogao također kod ovoga projekta i nadam se evo da je, neko je rekao malo prije, to prvi put u Lisinskom, nadamo se da je prvi put. Da, ali ne i zadnji, sigurno. Da. Hvala vam još je jednom i svako dobro. Hvala vam. Večernji zvon, koncert ljubavi i zahvalnosti. Koncert mladih hercegovačkih talenata uz spomena Fredida Kabuntića, oca Hercegovine, učitelja i odgojitelja. 21. studenog u 20. sati u maloj koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu. Pod vodstvom dirigenta Davora Marko te nastupaju Monija Jarak, Karlo Miličević, Darija Ramljak, Ženska klapa Mir Međugorje, muška klapa Konkordija, ženska pjevačka skupina Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Didak Župa Gradnići uz pratnju Tamburaškog orkestra Mizeri Šurmanci. Gosti večeri Alan Bjelinski i Krunoslav Dražić. Ulaz Slobodan. Večerni zvon 21. studenog u 20. sati u Lisinskom.